for the eighth time, women and men, and men who respect women, are organizing 1 billion rising revolution. Well, today we are rising against violence, we are rising against inequality, and we are rising for improved human, but also female rights. Činjenica je da živimo u patrijarhalnom društvu u kojem se odgaja djevojčice i djevojke da budu vrlo poslušne i da trpe u vezi, da trpe nasilje. Zlostavljanje nad ženama je jedna stvar koja se evidentno događa u svijetu pa i kod nas, a koja se po svim nekakvim normativnim, moralnim ili bilo kakvim višim pa čak i nižim uvjerenjima ne bi smjela događati nikad. Ono što želimo poručiti da je i jedan put je nasilje i da konačno pravosuđe treba štititi žene. Nisam imala ni snage ni novaca nastaviti s procesom. Zapravo i nije bila toliko stvar troškova, nego mi je postalo jasno da bi županijski sud vjerojatno samo prekopirao ovu prvostupanjsku presudu. Pa sam iz tog razloga stala. A ključni problem sustava je u tome što on isključuje odnose moći kada razmišlja o nas. Sutkinja je rekla da se moralo ponoviti bar još jednom, a ja smatram da je dobro što se više nikada nije ponovilo. Jako je važno da s ovom kampanjom senzibiliziramo javnost da je nasilje nedopustivo. Ono što nas brine, a svjedočili smo uspjehu kampanja i 20.000 žena i muškaraca u Pravdi za djevojčice, jeste da institucije ne rade svoj posao. Nazvala sam Centar za socijalnu skrb i prijavila cijeli slučaj. Došla je policija. Rekla sam i njima i sebi da više ne želim da moje dijete i ja trpimo strah i nasilje i da želimo krenuti u novi život. Smješteni smo u drugi grad, u sigurnu kuću. Odlučila sam reći dosta, stop nasilju. Solidarity means, first of all, compassion for empathy for other human beings. For us, it's important to be in solidarity with women who survived violence and women who are still living life in a violent world. Se pravila, ne pravi se blesava. Izvoli pleši, kako ti sviraju. Solidarnost je zapravo jako slična ravnopravnosti. Ona podrazumijeva iskreno zapravo uvjerenje da smo svi jednaki. S
solidarity is important and unfortunately forgotten. Nemate šanse jer nakon toga privučete sebi i poljubi tako, tako jako strasno da padaš u nesvijest. Noći su rene prospavane noći, tvoj izgubljeni pogled da čekaš da se vrati. I nemaš pojma kudje zbrisala u njene si noći. Today, 1 billion rising against violence against women and little girls. But I think that every day we should rise against violence, any kind of violence. Nama je to drago da svojim nekakvim doprinosom, svojim pojavljivanjem ovdje i svojom glazbom možemo podržati tu želju da se suzbije zlostavljanje nad ženama i djevojčicama u Hrvatskoj, ali i u cijelom svijetu. We want that we vibrate so that our united voices would really make a change. Inicijativa je hvale vrijedna i vrlo potrebna upravo zbog obrazovanja i osnaživanja. Nadam se u većem broju i sa manje tužnih priča. Živjeli? Tako je. Hvala. Will come a transformation, ignite a